Sakriću ključ ispod bačve. Nitko neće primijetiti. Oh, ona dolazi. Dakle, što imamo ovdje? Imaš li bombona? Ne uopće. A ovdje? Znao sam. Cijela hrpa bombona. Zar nisi vidio znak? Nema bombona u bolnici. Morat ću ti sve oduzeti, apsolutno sve. Vrati ih i ne daj da ih ponovno vidim. Mislim da je to u redu. Kako mogu biti bez bombona? Pričekaj malo, uspjela sam sakriti jedan. Wow. Kako su ukusni. Više. Oh ne, nestali su. Ideja, poslaću poruku dečkima sada. Oni će pomoći. O, poruka. Od Candy je. Što? Je li Sheila bez slatkiša? Moramo joj pomoći. Uzet ću ruksak i sve ove slatkiše. Vrijeme je za krenuti na put, Jack. I evo bolnice. Što je to? Hej, stani ovdje. Vidiš li znak? Nema slatkiša. U redu je. Oh, kako sam umoran. Pacijent. Zdravo. Kako je vaša beba? Oh, naravno, uđite. Ti si moj nadređen. Uskoro ću postati mama. Halo? Mogu li proći? Što? Oh, očekujete bebu? Naravno. Uđite. Evo me unutra. Što? Kakva čudna djevojka. O, Suzi, ti si. Nisam te prepoznao. Bog. Što je s tvojim trbuhom? Je li to ruksak? I što je unutra? Slatkiši. Hura. Ti si najbolja. O, želim M&M's. Obožavam ih. Ne, nema hrane. Daj mi to. Vidiš? To je bolje. I sada možeš ići. Tko je sljedeći? Što se dogodilo? Gubimo je. Moramo ići u operacijsku salu. Oh, jadna djevojka. Stvarno je bolesna. Oh, požurite. Što čekate? Idite. Oh, što ti je? O ne, Suzi, što ti je? Oh, što? Opusti se, dobro sam. Zdravo. Sviđa mi se maska. Što je sa mnom? Više slatkiša. Toliko stvari. Hajde. Marli medvjedići su dobri. Hvala. Ne, slatkiši. Što učiniti s ovim? Hvala ti. Upali ga ponovno. Ideja. Vrijeme je za prerušavanje. Do doktorski ogrtač. Patka, rukavi, ovratnik i, naravno, bež. Spreman sam. Dobar dan, Polly. Došla sam ti pomoći. Tko si ti? Da, bok. Vrijeme je da ja... Zar ne vidiš znak? Nema poslastica. Dobro će doći. Tako je, daj ovamo. Dostava. Oh, sestra? Da, to sam ja. Zar me nisi prepoznala? Suzi, bok prijatelju. Što imaš unutra? Oh, toliko slatkiša. Volim Twix. Dođi. Evo! Nikako! Što je ovo? Uvijek ću te čuti. Što? Što radiš? O, ti ćeš... Pa, uzmi to sada. Vrijeme je za trčanje. Kamo ideš? Stani! O, kako me boli glava. Nemaš li nešto za glavobolju tamo? Tamo je. Moramo smisliti nešto hitno. Tako je. Ova bombon će biti dobra. Evo, izvoli. To je najnoviji lijek. Uzmi ga. Nadam se da ona neće primijetiti. Ukusno? Ne bi smjelo biti tako. Ti nisi doktor. Ups, mislim da ću ići. A glava još uvijek boli. Bok! Sigurno ćemo uspjeti.
Što? Stani mirno. Kamo je vodite? O, zar ne vidiš? Ne može hodati? Oh, ja! Žao mi je. Naravno, idite. Jadna djevojka. Čekaj malo, što je ovo? To je trag od bombona. Stani mirno. Znao sam, odlazi odavde. I ne zaboravi svoju djevojku. Dobar dan, gospođice. Što imate iza leđa? Oh, to je prekrasan cvijet. Vaš je. Oh, dopustite mi da poljubim vaš. Predivne ste. O, ne mogu skrenuti pogled. O, ja sam... Obuzet. Ne mogu to učiniti. Posebno pred takvom zadivljujućom ljepotom. O, vrijeme je da idem. Dobar dan, dame. Uz vas šarmantne gospođice. Stacy, bok! Pogledaj što sam donijela. Pitaj. Tako su ukusni. Suzije, ti si genijalac. Zakriću ruku u rukav. I umetni ovo. Savršen plan. Pa, idemo. Idemo. O, bok! Moja ruka je slomljena. O, kakav užas! Iako, je li stvarno slomljena? O, oprosti! Nisam htio. Naravno, uđite. Oh, mnogo vas boli. Suzi, slomila si ruku. Jadna stvar. Pogledaj. Zašto si to učinio? Čekaj, što nije stvarno? Slatkiš! Sjajno! Će me pomoć, Oh, mislim da smo je prestrašili. Sviđa li vam se ovaj video o How High Om? Onda se pretplatite uskoro da ne biste propustili nove zabavne video zapise. Vidimo se kasnije, ekipa. Pak,